Hrvatske demokratske zajednice, gospodin Ivović, član povjerenstva za financije. Moram reći da je uvođenje poreza na imovinu nova velika laž i obmana u politiku vlade. Naime, to nije porezna, riječ o porezu na nekretnine, ne o porezu na imovinu. Naime, hrvatska vlada, kukuriku vlada, želi porezovati imovinu koju su građani mukotrpno stekli, otplaćivali cijeli život, jer se zna da je u Hrvatskoj državi stjecanje nekretnina je bio jedan najsigurniji oblik štednje. Naime, zbog raznih i političkih i gospodarske situacije, pa i promjene i državnog uređenja, razdruživanja sa Jugoslavijom, državom koje smo nekad bili, to je bio najbolji oblik štednje. A svi oni drugi silni oblici štednje, znači od nekretnina, od ušteđevine u bankama, dionica, raznih luksuznih objekata, jahti, sve one licence, patente, svi oni ostaju neoporezovani ovim zakonom. Naime, nitko nema pravo jednu vrstu specifične štednje, u ovom slučaju nekretnine, oporezivati, a drugu vrstu štednje, druga vrsta štednje koja je u bankama, da ona ostaje netaknuta. Koliko se god ova vlada trudila opraviti uvođenje ovog poreza, mislim da da do sad nisu dali nikakav razlog razlog uvođenja ovog poreza, osim za krpanje proračunskih rupa u državnom proračunu. Nadam se, oni će to svakako nastaviti opovrgnuti svojim objašnjenjima da je to prihod jedinica lokalne samouprave i uprave, ali mislim da će izostaviti ona najbitnija, a to je znači da će sami time rasteretiti državni proračun. Mislim da će možda i gospodin Jukić više o tom reći koliko je to u strukturi proračuna jedinica lokalne samouprave je komunalna naknada bila do sada. Mislim da je to u gradu Brodu neki 6%, a samim s time rasterećenjem državnog proračuna, znači neće se moći živjeti samo te cifre od 6%, znači ta porez na nekretnine će sigurno biti veći nego što je što je u početku bilo, što bi substitucija za komunalnu naknadu. I znači sve upućuje na karakter ove vlade, a to je dodatno opterećenje građana konsolidirati državni proračun, jer su očito izostale mjere na rashodovnoj strani državnog proračuna, pa je zato za njegovu održivost neophodan novi porez. Teza znači o tome da građani neće biti opterećeni ovim porezom je malo sumnjiva i sigurno ćete vidjeti to na jesen kad stignu oni pravi računi, oni računi koji će biti stvarni iznos ovog poreza na nekretnine, a tada će lokalni izbori naših županijama i općinama biti daleko iza nas. I to potvrđuje, to se pokazuje sva domišljatost vlade u tehnici osiromašenja građana. Naime, sjećate se da je plin poskupio u mjesecu svibnju, znači na završetku sezone grijanja, a tek sada kada je počela nova sezona grijanja osjete se pravi efekti tog poskupljenja i indeks potrošnje plina pokazuje da se smanjuje potrošnje plina u Hrvatskoj za nekih 6%, a tek sljedeća sezona grijanja, znači povećanje potrošnje i mislim da građani teško da će izdržati opterećenja te nove cijene plina. I mislim da je u tom kontekstu osmišljena tehnika uvođenja poreza na nekretnine, jer znači da će od 1.4.2013. godine građani dobiti rješenja o porezu na nekretnine, ali u svoti komunalne naknade, ali samo kao akontaciju. A onda je čeka vruća jesen, znači onda je čekao pravi izračun koliko će taj porez biti na nekretnine, sigurno ne u iznosu komunalne naknade. Konkretnije govoriti o tome koliko će taj porez i koliko će tih izračun biti, sada točno ne možemo. Neke naznake jesu. U novinama je vlada rekla će ovaj tjedan dati te prve naznake, znači same konstrukcije tog poreza, tako da će on tek moći tada procijeniti buduće porezno rješenje. Ali u planu 21, koliko koalicije, rekli su da namjeravaju pravednije raspodijeliti porezni teret. Porezno rasteretiti dohodak radnika i u tom kontekstu su pomenuli porez samo na ekstra imovinu. Međutim, u svim ovim naznakama koje čitamo po novinama, znači tu se ne oporezuje samo ekstra imovina, već se oporezuje i stanovi kuće u kojima radnik obitelji žive. Znači, nije samo da će se oporezivati dodatno ona imovina koja nije bila u upotrebi, znači za život, već se oporezuje sve po većim stopama. Znači, važno su nas uvjeravali da te stanove
neće opterećivati u kojima ljudi žive i mislim da opet stupa na snagu plan 21, plan kako na 21 način se sve vaše građane Republike Hrvatske. Znači da su prijene struje, plina, cestarina, grijanja, PDV-a i uvođenje najnovijeg poreza na nekretnine. Mislim da je isključivo zbog lokalnih izbora taj plan Kukuriku koalicije će malo zastati, a poslije, mislim da poslije toga plan 21 ide dalje, pa možemo očekivati dalje provođenje vladinog dijaloga za osiromašenje građana Republike Hrvatske. Jedini uspješan dijalog po nama u priku vlade sa građanima je porezna represija i nameti, veće trošarine, veće cijene, starina struje, plina, grijanje, goriva, hrane i porast PDV-a i u takvoj sirovoj hrvatskoj stvarnosti svaki dan je na birovu sve više radnika, tako da kartica birova za zapošljavanje sada je popunjena sa negdje oko prilike 340 tisuća građana. Mi želimo poručiti gospodinu vlade da ljudi žele program za gospodarski razvoj, investicije koje će im omogućiti posao, rast bruto društvenog proizvoda i bolji standard. A oni se sa posmješkom nude smanjenje plaća ministara od 1000 kuna kao oblik štednje u državnom proračunu. Molim vas lijepo, koje to može biti oblik štednje u državnom proračunu, smanjenje plaće sa prilike sa 20 na 21 tisuću kuna za 340 tisuća ljudi koji je nagrao. Oni trebaju investicije, radne mjesta i programe koji će omogućiti gospodarski razvoj. I ministri samim tim svojim činom shvaćaju da su ne mogu ili ne znaju voditi ovu državu, pa evo za taj svoj, da kažem, mjera se žele odreći tih tisuću kuna na račun građana. Što je još simptomatično, ove godine revalidirajuća stopa rasta nezaposlenosti bila čak i u turističkoj sezoni, tako da smo prvi puta ove godine imali porast nezaposlenosti i u turističkoj sezoni, tako da jedini uspješan realizam projekt ove vlade je porezna regresija ili možda čak rečeno porezna agresija na stanovništvo i gospodarstvo Republike Hrvatske. Po nama vlada promovira oštro dijalog sa građanima putem Zavoda za zapošljavanje, a sa poduzetnicima putem porezne uprave. To je jedno ono što smo mi mogli do sada čitati iz ovih njihovih planova programa. Znači, veće porezna opterećenja vode kao svjetlu recesiju. Zato, gospoda draga, uvođenje poreza na nekretnine je velika obmana da je to uvođenje poreza za bogate. Ja sam svjestan da u Republici Hrvatskoj, osim srednjeg sloja koji nažalost pomalo nestaje i koji bi trebao biti kičma jednog društva, nekretnine imaju i slojevi društva koji spadaju u kategoriju siromašnih i oni sigurno neće moći platiti povećanje porez svih ovih, da kažem, poreznih opterećenja, neće moći platiti ovaj porez na nekretnine koji se sada ovako, koje će sada ovako namjera uvesti. Osim ovim ruralnim područjima gdje promet nekretninama je ovako slab stao, onog gotovo da je nema, gdje žive dosta, da kažem možda, stara populacija, siromašna populacija koja nema novaca ni da preživi, ni sa ovim svim davanjima uvođenja ovog poreza, oni neće moći platiti taj porez, oni će morati tu nekretninu dati na prodaju, samim tim povećanjem dakle, opsega tih nekretnina na prodaji, pašće te nekretnine i što je posljedica toga, odnosno što slijedi, država će vjerojatno krenuti u ovrhe, organizirat će javne dražbe na kojima će prodavati te nekretnine, ko će te nekretnine, najvjerojatnije ne građani Hrvatske države, jer oni i nemaju novaca da ih kupe, ali možda je poznati kupac, naime mi u iduće godine ulazimo u Europsku uniju. Nažalost, mislili smo ušto ravnopravna država, međutim, u ovom, da kažem, ekonomskom stanju i stadiju u kojem se nalazimo, sigurno neće biti ravnopravan partner onih ostalim članicama. I novo zakonodavstvo omogućit će građanima Europske unije da što povoljnije, odnosno da im približi što lakše stjecanje te imovine građanima bilo tim korporacijama, tako da će, evo, nažalost, tu konfisciranu imovinu od hrvatskih imuću nesposobnih građana i oni kao nisu znali prebiti, nisu znali da su imali mogućnosti i publike, kupovat će građani Europske unije, što će državi dobro doći, to je svježi novac za punjenje proračuna i tako mislimo da taj scenarij ne bi trebao biti. Ali što je bitno tu?
da javnost tu percipira da je prvenstveno tu u pitanju turistički krajevi, da su oni krajevi gdje ima to sa apartmanima i sve. Međutim, pravi cilj je kupiti posjedi zemlju u netaknom dijelu Hrvatske, znači unutrašnjosti Hrvatske, to znači i u Slavoniji. Sama ova zakon na poreznom, samo ovaj zakon o poreznom imovini kombiniran sa politikom Ministarstva poljoprivrede vodi ka slomu gospodarstva i preduvjeti za nastanak otkupljenih farmi raznih globaliziranih svjetskih vlasnika. Mislim da takav scenarij u Hrvatskoj državi nema.